politiku ravnomjernog regionalnog razvoja, okvira za stvaranje jednakih mogućnosti i kvalitetnijeg života. Za uspješan razvoj grada Metkovića prije 7 godina odlučio je svoje znanje i iskustvo. Sve vas skupa pozdravljam. Drago mi je da smo se danas okupili u ovako velikom broju u našem Dubrovniku. Predsjedniče, zadaća izvršena. To je zemlja dinema. Se negdje pokazala, ukazala, potvrdila snaga Hrvatske demokratske zajednice, snaga hrvatske vlade, onda je to upravo ovdje na jugu Hrvatske, jer smo izgradnjom Pelješkog mosta dokinuli teritorijalni diskontinuitet Republike Hrvatske, jug Hrvatske integrirali u maticu državu i pokazali da znamo upravljati Hrvatskom, a premda su ovdje iz ovog grada govorili da je Pelješki most iluzija za budale. Da imamo prigodu podsjetiti sve vas na neke od rezultata rada HDZ-a zajedno s našim partnerima u vladi u proteklih 8 godina koliko uživamo povjerenje hrvatskog naroda. Voditi zemlju u ovako zahtjevnim okolnostima kao što su bile od 2016. do danas nije nimalo bilo jednostavno, ni na trenutak nije bilo lako, zato što je ovo razdoblje koje iza nas isprepleteno krizama koje su se gotovo nastavljale jedna na drugu i bile su uglavnom uzrokovane faktorima na koje niko od nas nije mogao utjecati. A ekonomske posljedice COVID-a bile su takve da smo morali davati evo i gradu Dubrovniku, koji je jedan od najrazvijenijih gradova, da ne govorimo o manjim općinama, različite vrste potpore, beskamatne zajmove, platiti plaće u privatnom sektoru za 800.000 radnika, održati na nogama 130.000 poduzeća i obrta i prebroditi tu krizu zajedno. Ljude koji blaguju, prijatelji.